I pozdrav ljudi, sretan vam Božić, ako slavite sve najbolje vam želim i evo danas vam konačno prenosim Yu-Gi-Oh! ZXL na Alphanum Demo hrvatskom po prvi puta na internetu 98 epizoda sve Alphanum Demo na hrvatskom jeziku, to je iznenađenje od mene i Low Budgija, konačno smo Alphanum Demo uspjeli sakupiti epizode i sada napokon za Božić postavljamo te epizode, linkovi će Alphanum Demo se nalaziti u dolje u opisu komentara kao i uvijek. Uživajte u epizodama i slobodno ako bude kakvih problema kontaktirajte mene preko YouTube komentara ili Low Budgija na Instagram, pokušat ću biti aktivniji na kanalu, ali ne mogu ništa obećati, ali svakako drago mi je što Alphanum Demo smo uspjeli nabaviti ove epizode, na dotad slobodno mi pišite Alphanum Demo prijedloge što postaviti od crtića ili čak crtanih filmova NPS. Ovaj Alphanum Demo što čujete to je zbog toga što koristim lažni glas na besplatnoj stranici, pa oni to ponavljaju s obzirom da je besplatno.